Kroz brigadu Rama prošlo je 1800 vojnika, od kojih je 116 izgubilo živote. U brigadi se borilo čak 100 maloljetnika, od kojih 4 nisu preživjela bitke protiv srpske vojske, a nakon toga i borbe protiv armije. Iako se danas službeno obilježava 31. obljetnica osnivanja, brigadir Ilija Petrović ističe kako su se oni samo organizirali skoro godinu dana ranije. Nažalost, poginulo je puno pripadnika brigade Rama, puno Ramljaka, bilo je nekoliko i maloljetnih, ali evo, što je tu je, te rane bole, neće nikad zarasti. Evo mi na ovakvim okupljanjima, na obljetnicama nastojimo to oteti zaboravu, nastojimo onima koji dolaze iza nas pokazati pravu istinu o Domovinskom ratu, dakle na određeni način oteti zaboravu, određene stvari demistificirati i na određeni način skinuti stigmu koja najviše boli nakon svega toga što nam nameću razne stigme, a svi oni koji nas vode i predstavljaju vrlo malo čine kako bi demantirali ili zapravo pokazali pravu istinu. Danas se obilježava i 30 godina od smrti Marinka Belje koji je bio zapovjednik brigade Rama. Ova brigada bila je ključ obrane i strateški veoma važna točka. Da je, ne daj Bože, ovo ovdje palo na Uskopaljsko-ramskoj bojišnici, onda provedba operacije armije BiH, operacije Neretva 93, bi sigurno bila uspješna i niko ne bi mogao zaustaviti u dolini Neretve tolike snage kada bi se oslobodile ovdje na ovom desnom krilu. Prema tome, brigada Rama, dakle i ostale postrojbe ovdje na Uskopaljsko-ramskoj bojišnici su imali ključnu ulogu obrane hrvatskih prostora. Udovica pokojnog Nenada Bilića ističe kako je svake godine tužna, ali i ponosna na svog muža i sve ostale branitelje koji su poginuli na ovim prostorima. Iako je teško živjeti u Rami i danas, ističe kako se prava udovica ipak poštuju. Malo je se od 98. 99. stanje promijenilo kad su udovice dobile svoja prava zahvaljujući Republici Hrvatskoj, imaju određena sredstva, to je mirovina iz Republike Hrvatske, a Bogu hvala sad 2019. godine novim zakonom uveli su i prava za ove suicide i ove PTSD koji su, tako da je koliko toliko, ipak mi svi ovisimo o novcu, stanje je riješeno koliko toliko. Anica Bilić otkrila je kako je plan renovirati spomenik i otvoriti spomen sobu. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća, održan je mimohod glavnom gradskom ulicom do crkve Presvetog srca Isusova u Prozoru, gdje je slavljena sveta misa za sve poginule hrvatske branitelje.